sveučilištu Sjever. Ja sam u tome gospodin... Dva sad da neko zakasni, odnosno dođe na vrijeme. Ajmo još malo samo pričekati. Možete. Hvala. Hvala što ste došli. Danas smo na prijestupni dan 29. veljače osnovali Domovinski pokret. Punog imena Domovinski pokret Miroslava Škore iz jednostavnog razloga što zakonodavac tako od nas traži. Želim zahvaliti svima koji su u onom vremenu od prvog kruga predsjedničkih izbora do danas slali i svoje poruke, svoje prijedloge, pohvale, kritike. Sve nam je to pomoglo da, evo, na današnji dan budemo spremni za ono što je pred nama, a to je politička utakmica u kojoj želimo napraviti političke promjene koje su nužne u ovoj našoj napaćenoj, osiromašenoj i ogrešenoj Hrvatskoj državi. Ovdje, to je moj najduži tim, među njima ne, baš nešto aktivno političar. Dobro, opet dolazimo na ovo malo prije. Ja jesam se sretao s ljudima koji su potpisali. Imate veliki kapital iz prvog kruga, predsjednički. Pa nemam, neke vaše kolege dobro predsjedničko uzdanje, ustavljenih upravljava. Da, ja nisam. Domovinski pokret. Domovinski, što znači da svi oni ljudi kojima je interes i na srcu interes domovine, da nam se pridružuju. Pokret zbog toga što ne želimo biti ekskluzivitet, toga već imamo. Mi ne želimo biti mjesto na kojemu će poligon, na kojemu će ljudi ostvarivati svoje želje za bogaćenje i svoje želje za političkom trgovinom. Ako se neko želi bogatiti, ako neko želi trgovati, imaš HDZ, imaš HNS, imaš SDP, ima dovoljno stranaka u kojima se tako nešto može napraviti. Mi želimo biti pokret kojima će se dakle priključiti svi ti ljudi koji su dobro namjerni, ali